I u tom području smo sigurno među centrima izvrsnosti u svijetu i organizirali smo na ovu temu 5 međunarodnih kongresa u Hrvatskoj i molekule važne koje regeneriraju kost smo mi ili otkrili smo koautori i to je područje o kojem znamo najviše. Ja tu samo vam pokazujem jedan slajd da vidite da je sa dvije molekule koje se zovu BMP2 i BMP7 i do danas u svijetu liječeno više od 1.300.000 bolesnika, više ili manje uspješno, ja bih rekao 85% uspješno, a zbog određenih problema koje su kasnije velike svjetske kompanije napravile i 15% neuspješno i zato u tom području postoji još jako puno prostora za optimizaciju i popravljanje te terapije, a tržište je 2 milijarde dolara, dakle tržište cijeljenja kosti je 2 milijarde dolara, koje sad dijele naravno različite kompanije, ali su im proizvodi nedovoljno kvalitetni. Ovdje vidite samo hrvatske pacijente koji su liječeni sa BMP7, to je gen i protein s kojim smo se mi najviše bavili, ko je to radio, vidite, dakle, čitav niz naših najcijenjenijih hrvatskih kirurga, evo ja koji je liječio koljeno od voditelja tribine, oni su svi probali koristiti dakle, tu biološku regeneraciju svojim pacijenata i svih 50-60 pacijenata koji su u Hrvatskoj tretirani, pogotovo kad kost neće cijeli, sa tim preparatom su zacijelili, svi, apsolutno svi. Ovo dole su vidite, i profesor Dilić je radio pacijente sa ovim malim skafoidnim kostima, onda doktor Antičević je liječio malu Lauru koja je ispravio nogu, koja je imala ovakvu nogu, onda u sredini vidite malog Marka koji ću vam posebno tu pokazati, on je 12 puta reoperiran i njegova kost nije htjela cijeliti, vidite ovo je njegova kost prije zahvata, ovo mu je noga koja je trebala biti amputirana. I onda umjesto amputacije, to su pečina sa biološkom regeneracijom, vidite ga operirao, ovo je njegova noga prije nego što ga je prosto pečina operirao, a ovo je 45 mjeseci nakon toga, gdje mu je noga spašena, vidite da su noge apsolutno identične, to je jedna dijagnoza nasljednog nesrastanja kosti, koja može biti pogubna i može završiti amputacijom dosta često, a kad se radi o djetetu, onda je to kritično. Ne, mi smo dva pacijenta koje sam pokazao s tom dijagnozom, jednog je operirao dr. Antičević, drugog profesor Pečina i oni danas normalno hodaju i normalno žive, prema tome pokazuju snagu biološke regeneracije kad razumijemo procese. Ne. Prema tome, da bismo ih razumjeli, moramo dobro raditi fundamentalnu ili bazičnu znanost i onda prepoznati šta od toga što smo našli bi moglo biti bitno za primjenu. Kao što vidite ovdje, princip na koji te molekule djeluju je takav da iz mišića mogu stvoriti kost i onda se taj mehanizam već koristi na sveučilištu u Lundu i koristi se u Heidelbergu i koristi se u drugim sveučilišnim bolnicama. Gdje vi kad čovjeku recimo manjka frontalna čelna kost ili mu manjka mandibula, vi možete napraviti ovakav jedan kalup, taj kalup napuniti sa vaskularnim graftom mišića, kao što vidite tu, u leđima pacijenta i u to umiješati koštani morfogenetski protein koji se onda veže za te stanice i on će ih prisiliti da okoštaju na ovakav vrlo jednostavan način, zato jer će spriječiti da te stanice stvaraju dalje mišiće, nego će ih prisiliti da one počnu stvarati kosti. I na taj način imamo tkivno inženjerstvo koje se temelji na dobrom poznavanju mehanizama transformacije mišića u kost i onda korištenju toga u regeneraciji. Više pacijenata je operirano već na ovakav način danas i normalno su se kosti primili. Ono što nas je dovelo do nove koštane ostavljene naprave koje vjerujemo da će biti bolja od svih postojećih sada koje su de facto velikim dijelom smo mi zaslužni da su ikad došli na tržište, je otkriće nekih novih molekula koje cirkuliraju, vidite, u ljudskoj plazmi. Jedna od njih je ova donja, zove se BMP1-3, to je jedan enzim koji je ključan centralni enzim koji
ovoga razgrađuje izvanstanični matriks i pogledajte na koji način smo ga spojili s jednim novim autolognim nosačem, jer su te koštene naprave danas koje u svijetu postoje se vežu uglavnom biološku aktivnost na kravlji kolagen ili na nekakvu inertnu masu kalcijevog fosfata ili različitih polilaktičkih kiselina, što sve skupa nije dobro. I slučajno smo otkrili da se faktori rasta, pogotovo ovi s kojima se mi bavimo, jako vežu za krvni ugrušak. Evo, i krvni ugrušak je izvor smrti, ali je izvor života. Krvni ugrušak kod ljudi koji završe naravno na neurologiji ili dobe infarkt, ih može ubiti. Međutim, kad pukne kost, onda kost ne može zacijeliti ako se oko nje ne stvori prvo krvni ugrušak. I sasvim slučajno smo otkrili, vidite, u ovakvom jednom čudnom eksperimentu koji smo napravili, da ti faktori rasta koje mi izučavamo imaju veliki afinitet za krvni ugrušak. I onda smo odmah rekli, pa to je nevjerojatno, znači krvni ugrušak je odličan nosač za te krvne faktore i onda smo ga modificirali da postane ovako dobar i krut i to smo naravno patentirali za tu upotrebu umjesto kravlje kolagena i čitavog niza drugih tih inertnih nosača i to je sada hit koji mislimo napraviti globalni proizvod i tu kombinaciju, dakle, tog autolognog nosača, dakle, našeg vlastnog krvnog ugruška i rekombinantnog proteina koji ima potpuno humanu sekvencu smo nazvali osteogro, znači koštani rast, osteogro i na taj način razvijamo sad proizvod mi sami koji će se zvati osteogro i ovoga vam pokažem samo u jednoj seriji ovoga rentgenograma koji se rade na kunićima, to je kunički model koji se koristi u svijetu kao kritični koštani defekt, to znači takav defekt ne može nikad zacijeliti, makne se jedan komadić ulne tu iz podlaktice, a radijus ostane normalan i onda životinja potpuno normalno se kreće i molekula ili naprava koja uspije taj defekt zatvoriti je osteoinduktivna, znači to je apsolutni kriterij. I pogledajte sad kako to izgleda u kontrolnim životinjama, to nikada ne cijeli, zato se i zove kritični defekt jer ne može premostiti sam. I kad pogledate sada kako izgleda komercijalna svjetska naprava, vidite nakon dva mjeseca, vidite nakon dva tjedna ovakav rezultat, a nakon 8 tjedana vidite da dolazi do srastanja, ali to je jako, jako još dugo treba čekati dok ta dva segmenta u potpunosti ne srastu, još vjerovatno 8 tjedana, prema tome trebat će 16 tjedana u kunića, što znači kad to translatirate recimo u čovjeka, to je sigurno najmanje 6 mjeseci, ako ne i 8. Da bi ovaka induktivna molekula mogla kod čovjeka napraviti isti ovakav efekt, translatirano naravno u vremena. Pogledajte sad osteogro koji se sastoji od krvnog ugruška i 50 mikrograma BMP1-3 molekule koje smo otkrili u plazmi. Pogledajte, za dva tjedna već vidite prerastanje, a nakon 8 tjedana vidite da je potpuno došlo do regeneracije ad integrum, kao što kažemo mi medicinari. I kad napravite jedan usporedni slajd, pogledajte kako to izgleda u kontrole, u komercijalnoj i u našoj osteogenoj napravi. Znači, u tom području smo najbolji na svijetu. Zašto? Jer znamo bazičnu medicinu, znamo napraviti kliničke pokuse, jer smo ih radili puno puta, naravno na pacijentima u kliničkim studijama i znamo na koji način se takvi pacijenti moraju monitorirati i na koji način se takvi paketi predaju ovim regulatornim agencijama da bi se dobilo najkraće vrijeme u registraciji i kliničkoj studiji. I zato smo jako veliki optimisti, jer vidite da je u usporedbi sa onim što se sad koristi, je naša kombinacija puno brža, moćnija i siguran sam da će biti puno uspješnija. I s obzirom da se radi o krvnom ugrušku vlastitom od pacijenta, nema toksikoloških i ostalih problema i vjerujem da će nam regulatorne agencije vrlo brzo dati dozvolu da idemo u fazu 1 kliničkih ispitivanja, što znači da bismo jer je to brzi put, da bismo mogli za 4 godine biti recimo sa ostalogrovom na hrvatskom i europskom tržištu.
vidjeli šta je sad, koje su mu značajke, u usporedbi vidite sa svim drugim što na tržištu postoji, a to je da je superiorna, nadmoćna je, brza je, brža od svega što postoji sada, homologa nije.